Ljepotica i zvijer. Jednom davno u dalekom kraljevstvu živio je bogat trgovac sa svoje 3 kćeri. Najmlađa kći bila je toliko lijepa i draga da su je zvali Ljepotica. Osim ljepote, bila je poznata po svojoj skromnosti i dobroti. Često je čitala knjige i bila poznata po tome kako uvijek ima barem jednu knjigu sa sobom gdje god da ide. Jednog dana trgovac je izgubio sve svoje bogatstvo u oluji na moru. Obitelj se preselila na selo gdje su morali sami raditi kako bi preživjeli. Unatoč nevoljama, Ljepotica je ostala vedra i uvijek je pomagala svom ocu i sestrama. Nakon nekoliko godina, trgovac je čuo da se jedan od njegovih brodova ipak spasio. Pun nade, krenuo je u grad. Prije odlaska pitao je djecu što da im donese. Dok su starije kćeri tražile skupocjene haljine i nakit, Ljepotica je zamolila samo jednu crvenu ružu. Kad je trgovac završio poslove u gradu, krenuo je kući. Na povratku je zalutao i naišao na veličanstven dvorac u kojem nije bilo niti žive duše. Ušao je unutra gdje je pronašao obilje hrane i pića. Umoran, zaspao je u jednoj od soba. Ujutro dok je odlazio, primijetio je prekrasan vrt pun crvenih ruža. Sjetivši se Ljepotičine želje, ubrao je jednu ružu. Odjednom se pred njim pojavila strašna zvijer. "Kako se usuđuješ krasti moje ruže?" zariknula je zvijer. "Za ovu uvredu moram te kazniti." Trgovac se prestrašio i počeo moliti za milost, objašnjavajući da je ružu uzeo za svoju kći. Zvijer se smekšala. "Pustit ću te, ali samo ako jedna od tvojih kćeri dođe umjesto tebe i ostane ovdje zauvijek." Kad je trgovac stigao kući i ispričao što se dogodilo, Ljepotica je odmah pristala otići u dvorac kako bi spasila oca. Unatoč njegovim prosvjedima bila je odlučna. U dvorcu Ljepotica je otkrila da zvijer, unatoč svom strašnom izgledu, nije zla. Bio je ljubazan i velikodušan prema njoj. Proveli su mnogo vremena zajedno, razgovarajući i družeći se. S vremenom, Ljepotica je počela cijeniti njegovu dobrotu i osjećaje. Jednog dana, Ljepotica je zamolila zvijer da je pusti kući kako bi vidjela obitelj. Zvijer joj je dopustila, ali uz uvjet da se vrati za tjedan dana. Dala joj je magičan prsten koji će je vratiti u dvorac. Kod kuće, Ljepotičina obitelj bila je oduševljena što je vidi, no njezine starije sestre bile su zavidne na njezinu sreću i nagovorile su je da ostane duže. Ljepotica je ostala duže nego što je obećala, a jedne noći sanjala je da zvijer umire od tuge. Prestrašena, odmah je upotrijebila magični prsten i vratila se u dvorac. Pronašla je zvijer kako bespomoćno leži u vrtu. Suze su je potekle niz lice dok mu je govorila da ga voli i da se nikad više neće odvojiti od njega. Odjednom, zvijer je nestao, a na njegovom mjestu stajao je zgodan princ. Objasnio je da ga je zla čarolija pretvorila u zvijer, a Ljepotičina ljubav ga je oslobodila. Princ i Ljepotica ubrzo su se vjenčali i živjeli sretno do kraja života.